Dakle, ovo pitanje nije važno samo u ovom kontekstu ruske agresije na Ukrajinu i nekakve kontrole tog ruskog kapitala i utjecaja u Republici Hrvatskoj. Ovo pitanje je izrazito važno s aspekta borbe protiv korupcije i sprječavanja činjenice da određeni akteri, određeni ljudi, sređuju poslove firmama u kojima imaju udjele, tako ostvaruju znatnu imovinsku korist, a da mi ne možemo znati uopće da su oni zapravo stvarni vlasnici tih tvrtki, odnosno da imaju ovaj udio u dobiti ili u gubitku. Naime, po sadašnjem zakonu ovako stoji. Ako tajni član ne kontrolira društvo i nije stvarni vlasnik, nego na temelju uloga sukladno članku 148 stavku 1 Zakona o trgovačkim društvima, isključivo stječe pravo sudjelovanja u dobiti i u gubitku poduzetnika, tada pravni subjekt koji ima tajnog člana sukladno zakonu nije dužan upisati podatke o toj osobi u registar stvarnih vlasnika, nego je dužan upisati podatke o stvarnom vlasniku, neovisno o tome ima li društvo tajnog člana ili ne. Dakle, mi ćemo to promijeniti, učinit ćemo sve dostupnim, dakle, i evo, nismo samo oni koji kritiziraju, nego oni koji nude konstruktivna rješenja, želimo pomoći, evo, i vladi u borbi protiv korupcije kako bi se mogle utvrditi te stvarne vlasnike tvrtki. A ja vas zapravo želim podsjetiti da je ova cijela priča oko stvarnih vlasnika tvrtki krenula sa aferom JANAF. Dakle, Goran Puklin je čuvao novac, znači više od 4 milijuna kuna, za Dragana Kovačevića, to je onaj novac iz kluba u Slovenskoj 9. Istovremeno, taj isti Goran Puklin je sa direktorom za logistiku Hrvatske lutrije, Željkom Fadljevićem, bio prikriveni vlasnik tvrtke, znači koja se zove Flexbit, koja je od Hrvatske lutrije dobila poslove nabave softvera za online klađenje vrijedne ukupno 8,29 milijuna kuna. Što je najbolje, dakle, Puklin je to rješavao s Fadljevićem koji je bio u Hrvatskoj lutriji, a stvarni vlasnik tvrtke koji je prikazan u toj tvrtci Flexbit bio je Gligora. I njih dvojica su rješavali poslove s Hrvatskom lutrijom. Ta njihova firma Flexbit je 2018. godine ostvarila enormnu dobit. Oni su uzimali fino sebi novaca. U ovom registru stvarnih vlasnika nisu bili zavedeni.